samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Lunarne eklipse u Škorpiji 5.5. Autor Josipa Andrić. Energija punog mjeseca i pomračenje mjeseca se već naveliko osjećaju, a izuzetno jako 3 dana prije i poslije samog pomračenja. Ovo je period vrlo teške i mračne energije i zapravo pomračenje znači pomračenje svijesti i podsvijesti, pomračenje uma ili ono što u narodu kažemo kad nekome padne mrak na oči. Ovo su vrlo destruktivne energije koje nose dosta stradanja, nesreće, tuge. U najblažem slučaju donose jake izlive emocija, nemire, vraćanje u prošlost. U ovo vrijeme je otvoreni portal nižih nivoa astrala, pa je tu priliv teških energija. Zaočekivati je dosta dramatičnih događaja i situacija, kako na individualnom, tako i na kolektivnom planu. Ovo nije period za ulazak u sukobe, nastojte se suzdržati jer zaista sve može krenuti dramatičnim putem. Nažalost, na udari su svi odnosi, pogotovo porodični i partnerski, mada i svi ostali. To se uglavnom odnosi na one osobe koje već imaju problematične odnose i koji bi mogli eskalirati. Zato je najbolje prešutjeti provokacije ili ne izazivati situacije dok sve ne prođe. Za one koji su na visokoj vibraciji ništa od ovoga se neće dogoditi. Zapravo njima se pojačava intuicija. Snovi postaju duhovno još senzitivniji. Ovo je i vrijeme završetaka i svako će na nekom životnom području završiti nešto, spoznati nešto, shvatiti nešto što prije nije bilo jasno. No ipak ovaj period svi će pomalo imati osjećaj nestabilnosti pa i nesigurnosti i oni na višoj vibraciji jednostavno će osjećati više prisutnosti i više biti povezani sa sobom, svjesni da oni upravljaju svojim životom, svjesni da sve što dolazi su samo nova iskustva i nove mogućnosti. U ovom periodu mnogi koji rade na sebi i svom samoostvarenju shvatit će da su usmjereni duboko unutar sebe i shvatit će šta znači svijest o sebi, pa će tako krenuti u vrlo duboku introspekciju. Ovo su i energije koje potiču sjećanja prošlosti da jednostavno odnekud izvire na površinu kako bi se sasvim otpustila. Ovo su vrlo moćne energije koje će na neki način gotovo kod svakog otpustiti pritisak koji se dugo nakupljao, bilo da je ljutnja, trpljenje, iskorištavanje, žrtvovanje ili nešto što je neko teško mogao izraziti na neki način. Ove energije će osvijetliti koji šta na neki način ima moć nad vama i kome ste vi dopuštali da vam oduzima moć i snagu na bilo koji način. I osvijetlit će kako da to prekinete, no svakako će većina u tom području osjetiti emocionalni intenzitet. Ovo su i vrlo dramatične energije, pa će biti iznenađenja, šokova, otkrivanja, nekima u privatnom životu, ali većinom će se odraziti kolektivno. Biće puno otkrivanje istine, što će samo ojačati i proširiti nemiri i proteste, koji već traju, tako da je za očekivati financijske i političke proteste, kao i seizmičke aktivnosti. Kako su ovo dramatične i nervozne energije, usto su i vrlo buntovne, tako da na svjetskoj pozornici neće biti mirno. A to sve uvodi u ubrzane promjene i restrukturiranje ekonomske i političke scene u narednim mjesecima. Teme koje će pokrenuti nedavna solarna eklipsa i ova sada lunarna bit će hrana, nestašica proizvodnje ili uvoz-izvoz, pa i poteškoće u poljoprivredi zbog klime, poskupljenje i puno drugih problema koje će izbiti na površinu već od maja i nastaviti se narednih mjeseci.
Isto tako, jedna od tema koja se pokreće jeste i nezaposlenost, a mnogi će ostati i bez posla, nažalost. Mnogi će pokušati pronaći opstanak i nove mogućnosti drugdje, pa se iseljavaju u strane zemlje. Financije će biti značajna tema, kako individualno, tako i kolektivno, a to će kod mnogih izazivati nesigurnost. Isto tako, ovo su energije koje će mnoge potaknuti na duhovno buđenje, povezivanje s prirodom, okretanje ka prirodi i vlastitom uzgoju hrane. Ove energije, koliko god izgledaju dramatične i moćne, zapravo doprinose evoluciji svakog pojedinca na viši nivo, na kojem će se osjećati jače i moćnije. Šaljemo vam ljubav. Autor Josipa Andrić. YouTube kanal Moj život sa anđelima za treću dimenziju. Hvala što ste uz nas. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.